Ovo sam ja, Faust Vrančić, rođen 1551. u Šibeniku. U ta doba, s kraja 16. i početka 17. stoljeća, kao jezikoslovac, diplomat, konstruktor, izumitelj, svećenik i biskup, služio sam svome hrvatskom narodu, Rimokatoličkoj crkvi i dragom Šibeniku. Za svoje znanje zahvaljujem ocu Mihovilu i stricu Antunu Vrančiću, koji me pozvao na školovanje i brinuo se o meni svih tih godina. Kao povjesničar, arheolog, pjesnik, latinist, crkveni pelad, diplomat i pregovarač, djelovao je od Padove i Beča do Ankare. Imenovan je velikim knezom, nadbiskupom i kraljevim savjetnikom, a sam papa Grgur XIII. Ga je imenovao kardinalom. Ne zato što je moj rod, po mnogima on je najznačajniji Šibenčanin ikad. Govorim 7 jezika. Evo riječnika koji sam objavio kako bi ljudi bolje razumjeli jedni druge. Sve moje ideje i tehnička rješenja, kao i originalne izume, naprave i konstrukcije, opisao sam u knjizi Makine nove. Imao sam još nekih nacrta, ali sam se bojao da ne ostane neshvaćen. Fizika i matematika tada još nisu pratile moje ideje. Moj sigurno najpoznatiji izum je padobran. U četverokutnom platnu za jedra, napetom pomoću 4 jednake motke i na 4 kuta dobro privezano mužetima, može se čovjek bez ikakve opasnosti sigurno spustiti s tornja ili s drugog visokog mjesta. Pa ako tada i ne bi bilo vjetra, ipak će snaga padajućeg čovjeka proizvesti vjetar koji će zadržavati platnu, kako ne bi prispio dolje s treskom, nego se polagano spustio. Čovjekova mjera mora biti točno usklađena s veličinom platna. Zamišljao sam kako bi bilo divno letjeti, biti homo volans, leteći čovjek. I poletjeh s mojim padobranom nekoliko puta s tornjeva i zvonika u Mađarskoj i Italiji. Život je na ovim područjima započeo davno prije, ali otkad je prvi put spomenut 1066. godine u darovnici hrvatskog kralja Krešimira IV., moj grad napredovao je i padao i ponovo se dizao, pun sudbonosnih trenutaka. U Šibenik sam se uvijek vraćao s posebnom radošću. Onaj tko se nije rodio ovdje i tko nije trčao ovim ulicama, ne može ga voljeti kao ja. Volim sve njegove oblike, kamena zdanja i prolaze, krovove leute i more ispred njega. Tu su moji najdraži, moj otac i majka, moja žena Marija koja me prerano napustila, moja djeca, svi moji prijatelji. Moj Ivan Tomko Mrnavić koji mi je na posljednjem ispraćaju u katedrali tužan govorio: nije prošao niti jedan dan da Francuz, Španjolac, Englez, Poljak, Grk, Armenac, Egipćanin, Afrikanac ili Judijac nije prešao prag njegova prebivališta, uvijek sa sve većom željom da se s njim u miru druži. Drugi moj Šibenčanin, Dinko Zavorović, moj zet, koji u svojoj povijesti Šibenika iznosi neke nepovoljne aspekte o mletačkoj upravi, pa ga protjeraš iz rodnog grada u progonstvo na 4 godine. Došao je tad k meni u Ugarsku. Ističe se ondje u ratovima kao časnik, pa mu je car Rudolf dodijelio plemstvo. Na poziv sugrađana vraća se ipak u Šibenik, gdje završava pisanje povijesti rodnoga grada. O životu velikog Jurija Šižgorića zna se malo. Poznat je kao autor najstarije hrvatske pjesničke inkunabule, 3 knjige elegija i lirskih pjesama, a dovršio je povijesno-zemljopisnu proznu raspravu o smještaju Ilirije i o gradu Šibeniku.
Jakova Armolušića sam osobno poznavao. Najprije kao orguljaša u katedrali, pa pjesnika i pisca polemičke Slave ženske i protivnog odgovora Jakova Armolušića, Šibenčanina, Svitu VI. Tu je rođen Frane Dimnić, povjesničar koji je tako zorno pisao o Kandijskom ratu i prilikama u gradu u doba osvajačkih napada Turaka na Šibenik. Zna se da je Ivan Polikarp, Severitan Barbula, bio ranjivi na samu pomisao u našem gradu, na koji inače bio ponosan, ali i srdit. U Italiji je naukovao, a u Šibeniku učio one koji nisu mnogo marili za čestitu nauku. Julije Skijavetić je najbolji hrvatski renesansni skladatelj. S podjednakom vještinom skladao je sakralnu glazbu ozbiljna ugođaja, kao što je uglazbljivao i svjetovnu liriku madrigalima ili lascivnu erotsku poeziju u lako glazbenoj formi. Ivan Lukačić je jedan od najznačajnijih skladatelja baroka, čija su djela dugo bila nepoznata i neobjavljena. Ivan Šibenčanin, skladatelj koji je veći dio svoga života proveo van Šibenika, ali se eto njegovim imenom koristio kako bi istaknuo svoju nacionalnost i podrijetlo. Tu su i drugi umjetnici tog vremena, slikari. Nikola Vladanov, koji je obavio i prvi restauratorski rad detaljno opisan, i Juraj Čulinović, koji je oženio kći Jurija Dalmatinca. Njegova djela izložena su danas u mnogim europskim muzejima. Bakroresci, grafičari, graveri i kartografi. Martin Kolunić Rota stekao je ugled režući u bakroreze i čelikoreze djela slavnih suvremenika. Radio je grafičke portrete vladara, bakroreze s religijskim, alegorijskim, mitološkim sadržajima te bakroreze zemljopisnih karata i vedute gradova. Svrstava se među najveće bakrorezce visoke renesanse u Europi. Božo Bonifačić, bakrorezac, ilustrator i kartograf. Radio je vedute, ilustrirao knjige i rezao u bakru. Autor je mnogobrojnih karata i veduta Hrvatske obale. Horacije Fortecka, za razliku od nas većine, čitav svoj život provodi u Šibeniku. Svojim graverskim i zlatarskim radovima dostiže visoku zanatsku i umjetničku razinu evropskih majstora. Naravno, i u ranijem i kasnijem periodu bilo je još vrijednih i učenih zaslužnih ljudi. Biti će ih i u budućim vremenima, ali ovaj humanistički šibenski krug djelovao je oko mene i zato mi ne zamjerite njegovo isticanje. Na moje tehničke i konstruktorske vještine utjecali su mnogi. Galileo i Leonardo najviše, a moj nagon za letenjem dodatno su potencirali astronomi Tycho Brahe i Johannes Kepler. Biti visoko u zraku i spustiti se sigurno na zemlju bio je moj naum i motiv koji se provlačio kroz svaki moj san. Zato su me valjda i naslikali tako u oblacima na stropu šibenskog kazališta zajedno sa ostalim spomenutim Šibenčanima. Jedna je slika u mojoj knjizi posebna. Neki su rekli da joj tu nije mjesto. Šibenska katedrala, s koju sam napisao. Ova crkva nije moje otkriće, jer je sagrađena već prije 150 godina. Međutim, jer je izvanredno lijepa, jer je neobična oblika, htio sam je kao ukras svoje domovine uvrstiti ovamo među svoja nova otkrića. Hvala svima, a posebno Juriju Dalmatincu koji je u nju ugradio sve svoje znanje i dušu. U mojoj knjizi nema niti jednog izuma namijenjenog bojevom djelovanju, a tek se rijetki mogu upotrijebiti u vojne svrhe. Nasuprot tome, ratne strahote tako su često i okrutno razarale moj grad. Davne 1378. godine Šibenik je doživio teška stradanja u ratu protiv Mlečana.
Jedan od krvavijih obračuna odigrao se u vrijeme napada mletačkog admirala Vetora Pisanija, koji je pod svaku cijenu htio osvojiti Šibenik. Imaju dvije mogućnosti. Pisanijevi poslanici tražili su predaju grada, te obećavali blagostanje, zaštitu i poštovanje pravednosti. Sve je to bilo uzalud. Ukoliko izaberu drugu opciju, biti ćemo nemilosrdni. Šibenik je osuđen na propast. Predaja nam se može nametnuti samo mačem, a ne ričima. Rasrđeni admiral otpočeo je 28. listopada 1378. godine napad na Šibenik, uništavajući male brodice i približavajući se zidinama grada. Branitelji i građani su potiskivani sve do trga kod današnjeg Svetog Jakova. Na Mlečane se sručila masa kamenja, vrele vode, strelica i vatre, što ga narod bacao s prozora. Ipak, branitelji su bili primorani povući se sve do tvrđave Svetog Mihovila, odakle su uspjeli otjerati Pisanijevu vojsku natrag na trg. No nakon nove krvave bitke, Šibenik je pao u ruke Pisanija. Pisanije potom otplovio prema Zadru, ostavivši Šibenik u ruševinama i krvi. Tako je Venecija okrutno kaznila borbeno starih Šibenčana, koji su ovom bitkom ispisali još jednu stranicu herojske povijesti. Moj grad je u 17. viku bir pod vlašću Mletcih. U kulturnom i privrednom pogledu, načinu života, građevinami, te unutrašnjem svitovnom i crkvenom uređenju, Šibenik je živio u skladu s drugim gradovima mediteranske civilizacije. To se moglo vidjeti i po samim Šibenčanima, ki su se oblačili u skladu s modom europskom. Stanovništvo grada se dijelilo na plemiće i pučane. Na čelu grada bil je knez, biran u to vrijeme od vlade iz Venecije, a u gradskoj službi radili su brojni službenici ki su kontrolirali poslovanje i stabilnost grada i građanov. Vojna posada, smištena u gradskim utvrdama, osiguravala je mir i sigurnost građanov, a posada su činili viši i niži oficiri i kaplari, kopljanici, topnici i konjanici. Mletačka vojska se sastojala većinom od stranih plaćenikov, kombiniranih s malobrojnim domaćim pomoćnim jedinicama. Bili su tu Francezi, Nimci, Švicarci, Valonaci, Ingleži, Irci, Škoti. Bilo ih je iz Holandije, s Korsike, iz Italije, iz naše Hrvatske, ter Albanije, čak i Grecije, ali i karšćanskega puka pribigloga iz Osmanskog carstva. Što no bi rekli, Vlaha i Morlaka, ki su bili strahovito neposlušni, ali izuzetno hrabri i žestoki ratnici. Možete zamisliti koliki je bio izazov organizirati toliko ljudi različitih tradicija borbenih u jedinstvenu vojsku. U 1645. izbija rat između Osmanlijskog carstva i Venecije. Turska vojska gomila postrojbe u Bosni i prijeti osvajanjem Dalmacije. Postojeća tvrđava Svetog Nikole na ulazu u Šibenski kanal bila je izuzetno jak obrambeni ratni stroj, ali za obranu od napada sa kopna tvrđava Sveti Mihovil nije bila dovoljna. Šibenik je tad po svom trošku sagradio u vrlo kratkom vremenu dvije nove tvrđave, spremne da obrane grad od najezde Turaka. Tvrđavu Svetog Ivana i tvrđavu na brdu Šubićevac, kasnije nazvanu Barone. U listopadu godišća 1646. bosanski paša Ibrahim osokoljen ratnim uspjesima te godine napali Šibenik sa brojčano nadmoćnom vojskom. Pojačana dvima novim tvrđavama, obrana grada je vođena zapovidima barona von Degenfelda, odolila napadima i osmanska vojska povući se morala.
ali već godišća poslije Osmanlije su pokušali još jednom, ovaj put s puno većom silom. Želeći po svaku cijenu osvojiti Šibenik, Paša Tekijeli s golemom vojskom od 28.000 ljudi i 10 topov stigali je pred gradske zidine. Šibenik je branilo 7.500 vojnika mletačkih. Na sreću, dotad je tvrđava Svetog Ivana bila već proširena i potpuno dovršena. A u međuvremenu je potpuno dovršena i tvrđava Barone. Izgrađeni su rovovi i drveni zidovi među tvrđavama i prema gradu. Grad je bilo opskrbljen svim potrebnim. U njemu se nalazilo podosta vojske, a i domaći puk se organizirali u lokalne kompanije. Svi smo bili spremni i odlučni da do posljednjeg daha branimo grad. Bil je to sukob strašan. Zasigurno najveći, najžešći i najkrvaviji u povijesti Šibenika. U zoru 25. kolovoza, godišća 1647. započelo je osmansko bombardiranje topovima i opsada grada, nakon čega su Osmanlije navalili na juriš, ali su i hrabri Šibenčani, iako daleko malobrojni, uspjeli odbiti. Osmanlije su se nakon prvotnog neuspjeha povukli na početne pozicije kako bi pripremili novi napad. Glavni juriš Osmanlije ponoviše 8. rujna, godišća 1647. u 9 sati navečer, a trajao je do 3 sata poza ponoći. Kada je Barun von Degenfeld zapovidili izlazak vojske iz tvrđave i pokrenuli protunapad, dilovi osmanske vojske su se začeli povlačiti. Završni udarac za Osmanlije označili je dolazak brodi pod zapovjedništvom generala Foskola, koji je povel dodatni napad s mora. Uskoro je zbog toga poraza došlo do rasula i dezerterstva u turskom taboru i Paša Tekijeli je 16. rujna godišća 1647. napustil opsadu grada i s preostalom vojskom se povukal u obližnji Drniš. Tada je baron von Degenfeld naredil da uz zvuke bubnja sva vojska klekne i iskaže zahvalnost Bogu, dok su čitavim gradom odjekivala crkvena zvona, veliku pobjedu slaveći. Kandijski rat je s manjim ili većim intenzitetom trajao pune 24 godine, sve do godišća 1669. Ali Osmanlije više nikada osvojiti Šibenik pokušali nisu. Najveća tragedija, osim ratnih zbivanja u čitavoj povijesti Šibenika, dogodila se za vrijeme velike epidemije kuge. U 1348. godine prvi se put pojavila i gotovo opustošila Šibenik. U 15. i 16. stoljeću kuga je pogodila Šibenik čak 18 puta. Ona kuga iz 1649. godine bila je najsmrtonosnija. Prane Divnić i moj rođak Karlo Vrančić pišu kako je oko 10.000 ljudi umrlo od te opake bolesti. Šibenik, tada najnapučeniji grad, ostaje na brojci od oko 2.000 stanovnika. Postao je mrtav grad. Kuga je usporila razvoj i unazadila sve ono što je Šibenik stvarao kroz više od 6 stoljeća. Kakav bi sad to bio grad da ga nije pokosila ova strašna sudbina? U periodu stogodišnjeg razdoblja Habsburške monarhije treba istaknuti promjene koje su nastupile pod upravom gradonačelnika Ante Šupuka. Osjetan je napredak u svim aspektima urbanog života. Najbolji primjer je podatak da je 28. kolovoza 1895. Šibenik prvi europski grad u kojem je ostvaren cjelovit elektroenergetski sustav. Struja je potekla iz hidrocentrale na rijeci Krki do ulica grada Šibenika.
Šibenska luka bila je druga po važnosti u Austro-Ugarskoj carevini. Po izbijanju rata, svi brodovi i postrojenja stavljeni su u stupanj ratne pripravnosti. Na šibensko područje učestalo su upadale francuske podmornice, te u kanalu čekale brodove koji izlaze iz Šibenika. Nakon Prvog svjetskog rata i raspada Austro-Ugarske monarhije, Šibenik je okupirala vojska Kraljevine Italije, a od lipnja 1921. u Šibenik ulaze predstavnici Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Talijansku okupaciju u vrijeme Drugog svjetskog rata obilježio nezapamćen teror nad hrvatskim stanovništvom Šibenika, što je izazvalo njihov masovan otpor te priključenje partizanskom antifašističkom pokretu. U jednogodišnjem razdoblju nezavisne države Hrvatske, Šibenčani su pod zaštitom i u suglasnost njemačke vojske doživjeli strašan četnički teror. Pored toga, od jeseni 1943. do ljeta 1944. Šibenik je u više navrata bombardiralo angloameričko zrakoplovstvo jer je bio sjedište brojnih njemačkih vojnih objekata. U zoru 3. studenoga 1944. u Šibenik, koji su dan prije napustile njemačke i četničke postrojbe, ulaze jedinice Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije, čime su završile ratne strahote, patnje i stradanja njegovih stanovnika. Kraj rata Šibenik je dočekao znatno razoren. Od prijeratnih 16.000 stanovnika, u njemu je ostalo svega 6.000. U ratnim operacijama ili kao žrtve terora stradalo je oko 750 njegovih stanovnika. Za 45-godišnje vladavine planskog odnosno samoupravnog socijalizma, Šibenik je od prijeratnog pretežno težačkog grada sa 16.000 stanovnika prerastao u važno središte industrijske proizvodnje, pomorske privrede, lučko-tranzitnog prometa, proizvodnje i prometa vina, alkoholnih i bezalkoholnih pića. Grade se za tadašnje vrijeme veliki turističko-ugostiteljski objekti diljem cijele Šibenske rivijere, zahvaljujući prirodnim potencijalima od kojih posebno izdvajamo dva nacionalna parka, Krka i Kornati. Od 1958. godine redovito se održava i Međunarodni dječji festival, najveći kulturni događaj u Šibeniku koji okuplja brojne dramske, likovne, plesne i druge umjetnike iz cijeloga svijeta. 1991. godine u Šibeniku živi 41.000 stanovnika. I nakon 45 godina mira, ponovo zvuci topova. Šibenik je napadnut 16. rujna 1991. Rujanska bitka za Šibenik je jedna od ključno vojno-oslobodilačkih akcija koje su se vodile tijekom Domovinskog rata u Hrvatskoj u periodu od 1991. do 1995. godine. U bezizglednoj i teškoj situaciji hrvatski branitelji uspjeli su nakon 7 teških dana protjerati neprijatelja sa Šibenskog mosta, te su s tim činom spriječili odsjecanje srednje i južne Dalmacije od preostalog dijela Hrvatske. Uspješnim oslobađanjem Šibenskog mosta, šibenski branitelji ispisali su još jednu blistavu stranicu u povijesti Krešimirovog grada. Koliko vidim, danas moj grad proživljava novu preobrazbu iz lučko-industrijskog grada u moderan urbani centar sa jasnom vizijom turističkog prosperiteta.
Tvrđave koje su nas odbranile danas nakon godina zapuštenosti postaju središta umjetnosti i kulture, objekti koji svojim raznovrsnim sadržajima i programima privlače posjetitelje sa svih strana svijeta. Šibenska katedrala, koja je pod zaštitom UNESCO-a i ostala kulturna baština u starogradskoj jezgri, odlično očuvana i brižno obnovljena, pravi je potencijal novog napretka i originalni sadržaj koji traže svjetski putnici. Stoljetni kameni zidovi izdržali su eto sve ove godine. Vjerujte mi, neke ulice i kuće u staroj gradskoj jezgri izgledaju gotovo jednako kao što su izgledale kad sam kao dječak trčao njima. Laterna mi noća svudi, put mi kažini,